Sara je djevojka koja je najviše napredovala od početka i ona je stvarno ono rapidno napredovala. Sara je po meni najveći putnik. Iskreno rečeno, kod Sare, ona kako je ona iz emisije u emisiju napredovala, ovaj, kako je ona se razvijala i koliko je ona jedan sjajan primjer tog jednog borbenosti, jednog napretka. To je djevojka koja je iz nekih a cappella dijela natjecanja uspjela se izdići iz toga i napraviti odličan rezultat. Vaninu pjesmu kad je pjevala, prvo je bilo je dobro, solidno, međutim sve stvari koje smo rekli, već kad je drugi put pjevala, je bilo fantastično. Ja obožavam kad pjevam moje pjesme i nekontrolirano podižem stolac. Ali to je taj hrvatski tekst gdje ona bi više ispjevavala, a manje bi proživljavala. Jel? Sara ima borbenost i to nju izdvaja od ostalih kandidata. I imate oči koje su uvijek na rubu suza, a to je jako dobro za pjevača i je potpuno unutra, rekao bi. Njen prekrasan vokal i to taj moderni način pjevanja apsolutno ono pobija sve. Da, za nju očekujem da bude jako dobro, evo samo toliko.